Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Pratite još jedan mjesečni pregled zanimljivih događanja na području općine Hadžići. Krajem prošlog mjeseca održana je 28. sjednica općinskog vijeća Hadžići. Između ostalih tačaka koje su se našle na dnevnom redu, jednoglasno su usvojeni izvještaj o izvršenju budžeta općine Hadžići za prvih 6 mjeseci ove godine, kao i odluka o kreditnom zaduženju općine Hadžići kako bi se osigurala sredstva za kupovinu zemljišta nekadašnjih preduzeća Bjelašnica. Najvažnija odluka 28. sjednice općinskog vijeća Hadžići o kreditnom zaduženju općine Hadžići usvojena je jednoglasno. Općina će se zadužiti kod Komercijalne banke u iznosu od 3,5 miliona konvertibilnih maraka kako bi osigurala sredstva za kupovinu zemljišta i privođenju krajnjoj namjeni lokacije bivšeg preduzeća drvne industrije Bjelašnica d.d. Hadžići. 5,3 miliona konvertibilnih maraka je potrebno za kupovinu 100 dunuma zemljišta na ovoj lokaciji, koja će osim kreditnim zaduženjem obezbijediti općina Hadžići iz vlastitih sredstava, a dio novca obezbijedit će kanton Sarajevo. Iako je obećana finansijska pomoć sa kantonalnog nivoa vlasti u kupovini PDI Bjelašnica, po riječima načelnika općine Hadžići Hamdeja Jubovića pojavile su se neke struje koje nastoje opstruisati realizaciju ovog projekta. Ovom prilikom moram kazati da se u ostvarivanju nabavke ovih sredstava pojavljuju problemi od strane kantona koji je obećao da će pomoći ovaj projekat sa 1,5 milijuna maraka, ali od strane onih koji misle da su pametni, radi se opstrukcija ovog projekta, govoreći da će oni izvršiti reviziju privatizacije i da će nešto po tom pitanju učiniti na ovom objektu, što normalno nije moguće. Šta su čekali do sad? Mi smo pokušali napraviti reviziju privatizacije od 2004. godine dva puta. I općinski načelnik i općinsko vijeće i tadašnji saziv skupštine kantona, ministarstvo i tako dalje. Nismo to uspjeli. Dobili smo od agencije da je privatizacija tamo završena. Dva puta smo dobili potvrdu pismenu da je to završeno. Poslije toga je od strane onih koji su privatizirali Bjelašnicu još jednom prometovano to sve i prodato nekome ko nema veze s privatizacijom. I samo mogu kazati ova poruka da bude jasna i glasna svim poslanicima skupštine kantona. Vi provodite zulum nad perifernim općinama kantona. U kantonu Sarajevo na području općine Iljaš ne radi 6.000 ljudi, na području općine Vogošća ne radi 6.000 ljudi i na području općine Hadžići ne radi 6.000 ljudi. Samo mi recite šta ste napravili da zaposlite jednog čovjeka. Umjesto da pravite obstrukciju, podržite ovaj svijet da dođe do posla, jer narod više ne može držati ovaj zulum vaš koji provodite nad njim. Pokrenite se jednom za vazda. Nisu vas birali da ga tlačite, nego da ga vodite i da mu omogućete ekonomski napredak. Ono što općina sada je pokrenula, podržite ako hoćete. Ako nećete, mi ćemo sami ovo završiti. Ja vam garantujem da ćemo mi ovo i sami završiti.